Jutro će u Srpskoj biti pretežno do potpuno oblačno, sa mjestimičnim padavinama u sjevernim i centralnim predjelima, na krajnjem jugu sa pljuskovima. Tokom dana bit će oblačno sa kišom, dok se u planinskim predjelima očekuje i slabijeg snijega, lokalno moguća grmljavina. Uveče i u noći sa subote na nedjelju će doći do zahlađenja, uz snijeg u centralnom pojasu. Vjetar slab do umjeren, promjenjiv, popodne slab sjeverni, uveče na jugu slaba bura. Dnevna temperatura danas se kretala od 8 do 13 stepeni, dok će sutra biti od 4 do 10 stepeni. U nedjelju će ujutru na jugu i sjeveru biti oblačno i suvo, dok će u nižim predjelima biti kiše, a u centralnom planinskom pojasu slabog snijega. Popodne i krajem dana prestanak padavina u većini predjela uz djelimično razvedravanje, a u planinskom pojasu od centralnih predjela na istok će i dalje biti mjestimično slabog snijega. Najviša dnevna temperatura od 3 do 8 stepeni. U ponedjeljak će vrijeme ujutru biti oblačno i svježe, a u brdsko-planinskim predjelima sa slabijim mrazem. Tokom dana će biti promjenjivo oblačno u sunčane intervale. Krajem dana porast oblačnosti u svim krajevima, suvo i toplije nego prethodni dan, uz kraće sunčane periode. Najviša dnevna temperatura od 9 do 14 stepeni. Utorak će ujutru biti u pojedinim predjelima oblačno u slabu kišu, dok će u centralnim predjelima biti slabog snijega. Već tokom dana doći će do razvedravanja kada će biti sunčano i toplije uz malu do umjerenu oblačnost. U toku večeri i noći vedro, najviša dnevna temperatura od 8 do 14 stepeni.